radost. Sloboda dobre ljude spaja, dobrotom se svijet osvaja. Sloboda je dječji osmijeh, nježna ruža procvjetala. Šta se dešava? Zašto su svi nasmijani vedrih lica? Zar ne znaš? Danas je dan veselja, pjesme i radosti. Svi se radujemo danu državnosti. Vidi, a zašto mene niko to mi nije obavijestio? Harune, o tome si trebao davno naučiti u školi ili kod kući. Vjeruj mi, da sam znala da ne znaš, ja bih te prva obavijestila. Šta ti misliš? Zašto sam ja danas ovdje? Harun došao tek onako, nepripremljen. Ja želim slaviti s vama. Čak sam i pjesmu napisao kao poklon za ovaj dan našoj domovini. Čak sam i prvi stigao. A gdje su ostali? Znala, ti šaljivđio. Evo stižu i ostali sa poklonima. Hoćeš da čuješ moju pjesmu? Polako, Harune. Prvo da čujemo zašto smo se baš danas okupili. Zašto baš 25. novembar? Izvoli Mirzete. 25. novembra 1943. godine u Mrkonjić gradu donijeta je odluka o obnovi državnosti naše domovine. Znam. To je bilo za vrijeme Drugog svjetskog rata. Jeste, Harune, i od tada naš narod slavi dan državnosti. Baš lijepo, a sad moja pjesma. Polako, Harune. Znamo kako je naša Bosna rođena. Izvoli, Eda. Naša Bosna rođena je u krvi. Bosanci su dugo borbe vodili da bi Bosnu oslobodili. Vidiš, Harune, zašto trebamo biti ponosni Bosanci i Hercegovci? Znam ja to, Merjem, da su Bosanci hrabri i ponosni. Pa pogledaj samo mene, a i pametni, kako samo ja lijepe pjesme pišem. Evo, poslušaj. Mislim, Harune, da mlađi imaju prednost. Recitatori, izvolite. Domovina. Bosna je moja domovina, jasno i glasno kažem svima. Zastavu i grb kad pogledam, znam ko sam i gdje pripadam. Molim se dok slušam himnu, Bože čuvaj mi domovinu, Bosnu i Hercegovinu. Šta je sloboda? Sloboda je rana mladost. Rad igre, pjesme i radost. Sloboda dobre ljude spaja, dobrotom se svijet osvaja. Sloboda je dječji osmijeh, nježna ruža procvjeta. A evo nam i Džane. Džana nam kaže da je tradicija veoma važna. Izvoli, Džana. Jako važna. To sam naučila od svog djeda. Tradicija. To su naši pozdravi, pjesme, igre, odjeća, hrana i posuđe. Bosanaca i Bosni će biti ako uspijemo sačuvati našu tradiciju i kulturu. Čuvanje tradicija manet koji su nam ostavili naši preci. Hvala ti, Džana, na ovim lijepim riječima. A sada, Harune, vrijeme je za tvoju pjesmu. Već, a ja bih o Bosni i njenim ljepotama. Još mogu od toga mnogo slušati. Znaš, Merjem, sve više i više volim. Pa valjda je tvoja pjesma o Bosni. Yes, pa vam je toplo preporučujem da je poslušate. Volim svoju domovinu, punu toplog sjaja, prelijepih gradova i prirodnog raja. Volim svoju domovinu koja oblik srca ima, a moja je domovina Bosna i Hercegovina. Bravo, Harune, a ja bih nešto dodala. Čarobna kulo mog djetinjstva, zelena livado svih mojih snova. Sretna sam što sam dijete tvoje, dijete Bosne moje. Sretan dan državnosti Bosno i Hercegovino.
Danas je poseban dan. Našoj državi je rođendan. Slavimo, volimo i branimo našu domovinu. Započeli smo tradicionalnom pjesmom. Završit ćemo tradicionalnom igrom, bosanskim kolovom. Nadamo se da ste uživali u programu koji su pripremili učenici naše škole, zajedno sa svojim nastavnicima. Ja tebe ljubim, a ti jedva znaš to. Čekam kraće,